I dalje govorimo o ekonomskoj situaciji u Turskoj. Naš gost je Ljubo Jurčić, profesor na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Dobar dan i dobrodošli u program Al Jazeera. Dobar dan. Prof, profesore, za početak ekonomija je bila možda i najveći izazov za Erdoana, pitanje kamatnih stopa i odluka da ih ne povećava nego snižava, stalna je tema rasprava. Kakve su dosadašnje dobre, odnosno loše strane takve politike? Pa kao što je kolega iz Turske malo prije rekao, mi ne možemo gledati ekonomsku politiku na isti način kao što se gleda u Americi, Engleskoj, Njemačkoj i Japanu jer se tu radi o različitim strukturama privrede i radi se o različitim politikama i različitom nivou razvijenosti. Naravno, običajna standardna je politika kad inflacija raste nekoliko posto, da onda treba držati realne kamatne stope, to je treba dizati kamatne stope, jedan poen ili jedan posto iznad inflacije. To se primjenjivalo u proteklo vrijeme dok su i strukture te privreda bile na drugačijoj situaciji, ali kad gledamo sada i zapadne ekonomije koje, gdje je bila inflacija i 10 i 12%, one nisu dizali kamatne stope iznad 10%. Zapravo su kamatne stope bile duplo manje nego što je bila inflacija. Želim reći da je to jedno staro, konzervativno ili klasični pristup ekonomiji koji očito danas više ne vrijedi. S jedne strane. S druge strane, treba imati u vidu što je uzrok inflacije. Ovdje uzrok inflacije nije potražnja u Turskoj. Ona je počela onoga trenutka kad je kad su Amerikanci, a to opet geopolitički razlog, kad su Amerikanci nisu bili zadovoljni ponašanjem Turske sa situacijom u Siriji, odnosno približavanje prema Rusiji, pa su digli carine na uvoz robe iz Turske. Tada su se investitori Pobojali da će nestati novca i deviza u Turskoj, postala je jagma za devizama, tada je tečaj dolara bilo devet turski lira, ali tako nešto. I u kratko vrijeme, odmah nakon najave Amerikanaca da će diknuti kamate, da će poštriti kreditne uvjete u Turskoj, odmah je lira počela devalvirati prema 12, 14, 15 lira za jedan dolar. E sad Turska uvozi negdje oko 40% iz inozemstva, to znači da je ta roba iz uvoza isti čas poskupla 40%. I ti poskupljenje uvozne robe prenijelo se na domaće tržište. Ona finalna roba direktno utječe na povećanje cijena, ali isto tako poskupljanje repromaterijala koji ulaze u tursku proizvodnju diže cijene domaće roba koji kao da se proizvode u Turskoj. To je jedno. Došla je korona pa pucanje, znamo ti, lanaca snadbjevanja i onda je došla kriza kad su poskupili derivati nafta i tako dalje. Tako da je turska inflacija narasta iz, iz tih vanjski, to su sve vanjski razlozi, skoro do 80% krajem prošle godine. E sad oni su nisu, da su dizali kamatne stope, smanjile bi se investicije, smanjila bi se proizvodnja i tako da Erdogan čini mi se vršio pritisak na guvernera centralne banke da smanjuje primarno kamatnu stopu sa 16-17% na 14%, pa na 10% mislim da je sada ispod 10%. Samo kamatnom stopom su ova situacija koja je rezultat strukture turskog, turske prirode ne može se riješiti. Tako da je teško sad na, na temelju par elemenata koje sam naveo reći koja je politika dobra, koja je politika loša. U svakom slučaju nestankom vanjskih razloga, utjecaja, inflacija će se smiriti, ona se već smiruje, ona je već sada ispod 50%. To ne znači da ljudi će to osjetiti, jer to ne znači da cijene padaju, nego da cijene samo manje rastu. No profesore, ukoliko Erdogan nastavi sa dosadašnjom ekonomskom politikom, kako će se to odraziti na privredu zemlje, a šta ukoliko opozicija dakle os osvoji vlast i krene da obuzdava tu inflaciju koja je kao što smo čuli na godišnjem nivou 64%? Ja ako Erdogan ostane i okolnosti se okolo ne promjene, ovo će ići prema stabilizaciji. Kao što sam malo prije rekao, ovo je sve iz vanjskog utjecaja i geopolitičkog okruženja. Ako tu ne bude promjene i ako se situacija bude smirivala od situacije u Ukrajini pa u Siriji, pa geopolitičke situacije sa Rusijom, pa cijene nafte i tako plina, po prirodi stvari inflacija će se samo od sebe početi smanjivati ako dođe do promjene vlasti oni kao svaka vlaska promjena oni žele nešto promijeniti oni ako budu išli dizati kamatne stope onda će usporiti investicije usporit će potrošnju onda će ekonomski rast biti manji a moram napomenuti da je turska Protektiv 20 godina imala među najvećim stopama rasta u svijetu osim kine mislim da je Kina sigurno imala veće ali ne znam da li neko ima od Turske i na kraju može igrati s kamatnim stopama i čuvati financijski da tako kažem sektor, ali onda će to utjecati na privredni rast i ostalo zapošljavanje i tako dalje, tako da svatko ko sada pobjedi, on će biti suočen, da tako kažem, politički sa velikim izazovima To ne može se sa jednim potezom smiriti ova situacija, nego se mora gledati kako funkcionira ekonomija, koliko ide proizvodnja, koliko zaposnosti, izvoz uvoz koliko treba otplatiti kredita da opet ne bi došla jagma za stranom valutom koja diže tečaj strane valute pa poskupljuje uvoz i tako dalje može se ovo sve skupa smiriti ali ovdje nisu ili su najmanje ovdje u igri ekonomski, varijable, ekonomski elemente, a puno više su geopolitički i onda unutrašnjopolitički. Ali u svakom slučaju treba kao za ekonomsku osnovu imati znati strukturu turskog gospodarstva i kako ono funkcionira i na temelju toga onda donijeti politiku. Direktno ovako reći, sa par elemenata ne bi bilo odgurno, tako kažem. A u svakom slučaju, da. ako ostane ovakva situacija, kakva je i u okruženju, da nema eksala razvoja negativnog tog situacije ona je bivša prema smirivanju profesore tko pobedi da na, na izborima činjenica je da će morati da se suoči sa posljedicama katastrofalnog zemljotresa procjene štete još uvijek nisu konačne okvirno se kreće oko 100 milijardi dolara kako će upravo to uticati dalje na ekonomiju odnosno privredu i do kada će se osjetiti Će ti posljedice zemljotresa? Taj katastrofalni potres, mislim da to je van svake sumnje. Ali s jedne strane to je trošak, da govorimo ekonomski, i to se treba izgraditi, s druge strane to je prihod u drugom dijelu društva ili privrede i tako dalje. Oni su, Turci su i krenuli u ovoj politici smirivanja ekonomske situacije u Turskoj prema lirizaciji. Znači da izbacuju što više euro i dolar, da što više posluju u domaćoj valuti. Ta obnova, porušeni ti krajeva iz teresa, ako bude išlo u najvećoj mjeri ova, iz turskih izvora, turska proizvodnja, turski materijali, turski projektanti, turski strojevi, inače su im dosta dobro razvili tu industriju za vrijeme Turguta odzala koji je to postavio. Inače, turski temelji su ekonomski napravljeni od 80. godina. Erdogan je to samo dočekao i tako dalje. Onda bi ovaj trošak od stotine milijardi dolara za obnovu, s jedne strane mogu biti u drugom sektoru prihod u Turskoj, ako to naprave kako spada. Ja sam radio analizu za Hrvatsku, za potres u Zagrebu i na Baniji, ovamo, isto mi imamo neki stotne milijardi kuna ili tako dalje, ili dolar, eura, zapravo mi bi iz tog obnove po sadašnjoj situaciji, ako bi imali pametnu politiku, taj trošak od 100, u Hrvatskoj bi digao proizvodnju za 80. Ako Turci tako to naprave, da slože takve procedure, organizaciju, proizvodnje, obnovi i tako dalje, tako da bi ovaj trošak s jedne strane mogao biti prihod, s druge strane i na, nažalost na toj nesreći, mogli bi pokrenuti nekoliko sektora od građevinskog, elektrotehničkog, strojarskog i tako dalje, znamo svi, povući ovih gospodarstvo. To je na prvi, dan, na prvi pogled, gleda se, financijska šteta i to kad gledaju samo financijaši i kad gleda ministar financija i, i budžet, ali s druge strane to može biti veliki, velika narudžba za proizvodni, montažni projektantski sektor u da. Turskoj. I evo za sam kraj, profesor, samo kratko molit ću vas da uporedite ekonomiju Turske danas i pre dve decenije, dakle, pre dolaska Erdogana na vlast. Pa to je dosta jednostavno. Znači, Turska je kad došlo, je došla Erdogan imala oko 200 milijardi dolara ukupnu proizvodnju, danas ima oko 800 milijardi i tako dalje. U to vrijeme, kao što sam malo prije rekao, Turska je imala najveće prosječne stope rasta posle Kine u svijetu. Mislim da su te prosječne stope rasta bi bile negdje oko 5-6%, nekoliko puta veće nego što imala prosjek Evropa ili Amerika. Tako da je Turska dignuta ovih 20 zadnjih godina, ne samo zahvaljujući Erdoganu, nego gledajući ekonomski koliko ljudi prate povijest. 80. godina je bila reforma koju je vodio, mislim, Turgu Tozal i on je bio čak i, mislim, premijer i presnik države i on je napravio tu infrastrukturu, uključio Tursku u globalne lance proizvodnje i tako dalje i to je sve došlo ti početkom 2000. To, I onda je bila ta inflacija, čak Erdogan je zapravo naslijedio inflaciju, tako da je on inflaciju i proteklih 20 godina država pod kontrolom. Tako da je to bilo pozitivno razdoblje. Sve skupa proteklih 20 godina. Da. Hvala vam puno profesore na, na, na vremenu izvojenom za Al Naš gost bio je Ljubo Jurčić, profesor na ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Hvala još jednom. Pozdrav. Hvala.